Jao stanovnicima zemlje, vatra će padati s neba. Kad takve naslove čujemo, zna nas obuzet veliki strah. No tko je zapravo onaj koga treba obuhvatiti strah? Gospa nikad ne napominje jao se mojoj djeci ili jao se Božoj djeci. Nikada. Gospa nikad ne kaže jao se onima koji drže vjeru, jao se onima koji drže Bože zapovjed u srcu. Nikada. Stoga, trebamo prestati širiti strah i tjeskobu. Trebamo prestati širiti tu vrstu mržnje koju onda međusobno imamo kad se ljutimo jedni na druge. Neki pišu komentare, pa ti upravo širiš strah s takvim naslovom. Ne, ja sam napisao naslov namjerno da uđeš ti u video i da poslušaš istinove poruke. Vidiš, tako je s Bogom. Hoćeš li čuti jedan Božji citat koji ti se ne sviđa i zauvijek otići od vjere, ili ćeš dat Bogu priliku da ga upoznaš, da ga čuješ, da ga vidiš, da ga osjetiš i onda reći, aha, ovom se zapravo radi, hvala ti Isuse moj. Ja nisam počeo živjeti vjeru onda kad sam čuo jedan citat i obuzela me velika svjetlost, ogromno ukazanje i sve krenulo u 16. To se tako nije desilo. Moja vjera je krenula kad sam napokon krenuo živjeti Božju zapovjed, ne kao licemjer katolik, nego kao kršćanin koji je spreman na žrtvu i križ i na pogrde, na ismijavanje, na sprdnju. Sve zbog Isusa. I onda sam krenuo živjeti nabolje. To nije bilo ukazanje tijekom jedne sekunde i sve je krenulo nabolje. To je bio bolan i dug proces, ali došao sam. Sada mi je najbolje nego što mi je ikad u životu bilo. Sada s 30 godina imam mir. Ne zbog svoje ljepote, ne zbog svojih dijela, ne zbog svoje moći, ne zbog svojih nipošto zasluga, nego isključivo zbog Božjeg milosrđa. I zato, braćo i sestro, ajmo više krenuti upoznat Boga. Mi smo svi čuli o Bogu, ali tko Boga zapravo zna? Tko ga poznaje? Ne možemo reći, ah, samo ga sin zna, samo ga Gospa i anđeli na nebu znaju. Da Bog se hoće toliko družiti s nama, ali mi mu ne dajemo šansu. Isus se ukazao svetoj Faustini, rekao je njoj, ispričaj mi svoj dan, a Faustina je na to odgovorila, ali Gospode, ti ga već znaš, da ti si svemoguć, ti znaš sve što sam napravila i prije nego što sam uradila. Isus tada odgovori, kćeri, to što ja znam da ćeš ti nešto raditi, ne sprječava te u tome da mi o svom danu pričaš, stoga pričaj. Vidite, to samo pokazuje koliko Isus želja naše pažnje. Makar on svemoguć Bog i sve već zna o nama, on i dalje želi da nas upoznaje. On i dalje želi da mi gradimo odnos zbog nas, ne zbog njega. Hvala Bogu, on već zna jesmo li završili u paklu ili u raju. Ali ti ne znaš, ja ne znam. Stoga trudimo se upoznavati Boga. Trudimo se imati meka i dobra srca, ne tvrda srca. Pročitaju u Bibliji jednu riječ, protumače krivo i onda napadaju Gospu. Da, ja sam to doživio. Ja ovdje ne blebećem nešto što mi je susjeda jutros pričala. Ja ovdje svjedočim svoj život u svojih 30 godina što sam iskusio. Svaki udarac, svaku letvicu, svaku riječ, svaku bol, svako trnje. Sve se to nakupilo, sve je to obilježilo bolan proces obraćenja. Ali kolika je tek nagrada nakon toga? Naći srodnu dušu, naći posao, živjeti sretan s unutarnjim mirom, koji ne ovisi o vanjskim okolnostima svijeta. Da, vani je rat, da, vani je bolest, da, vani je pandemija, ali nebitno, nebitno šta je vani, bitno je šta je u mom srcu. Ako ja znam da ja danas ako umrem, mogu očekivati Božje milosrđe. I ako ja znam da je ovaj život samo usputan, prolazan, nebitan, a da je onaj život na nebu moja nagrada dobivena od Boga, od njegovog milosrđa ljubavi, a ne od mojih zasluga, onda sam ja sretan. Ne mogu ja ništa na zemlji učiniti da bi ja zaslužio raj. To sam dobio isključivo samo zato jer je Isus za mene umro na križu. I to vrijedi za tebe. Ali to ne znači da ja mogu pušiti, drogirati se, spavati uokolo i reći hej, idem si napraviti lijepo. Kao prvo, to nije lijepo, to je gad, meni se na to povraća. Kao drugo, to su ispraznosti ovog svijeta koje svijet nameće govoreći hajde neka ti bude dobro. Ali kako će mi biti dobro? Meni je dobro jedino kad sam s Isusom, kad je oko mene moja žena, kad je oko mene onaj put Isusa Krista kojim je zakazan i kad vidim, wow, hodam na Božem putu. Zašto ja to sve svjedočim?
Zato jer želim, jer je Bog rekao, svjedoči, govorim da ja postojim, da sam istinit. Ja nisam rođen ovakav. Ja sam bio unutar obitelji gdje se nije pričalo Bogu. Molilo se možda svake prijestupne kao u svakoj. Ali nije to bilo, hej, ajmo od jutra do sutra o Bogu. Ja sam sam morao sve naučiti na svojoj koži, na svojim ranama, ko i vi. Ja sam imao sreće što sam imao pobožne bake, hvala Bogu koji su za mene molile. I to jest jedan od velikih razloga zašto sam uopće u vjeri. Sigurno, ništa druga nego molitve, obitelji. Ali moramo biti svjesni da ne mora svako proći kroz trnje i boli križ i ko zna šta. Naravno, križevi će doći, hvala Bogu, ali ne morate kroz tolike boli dolaziti do Boga. Isus vam želi dobrotu, ljubav i snagu, ali za te stvari treba vapiti. Tko danas moli za svoju djecu? Tko danas moli za svoje roditelje? Svima ćemo sve reći u lice, pametovat, pa ih onda iza leđa tračat. Ali tko će sjest za stolom i reći, dijete moje, ajmo o Bogu. Dijete moje, gle, reći tu iskreno, niko sam ništa, ali ima Boga. Ima Boga, on sve vidi. Ako hoćeš da ti životu bude dobro i da imaš snage nositi svoj križ, ma daj, trudi ga se upoznat. Ne znam ja se o Bogu, ja sam nitko ništa. Slušaj, hvala Bogu, crkvu i svećenike, Sveto pismo, Bibliju. Ali evo, pomoli mu se i trudi ga se upoznat, jer to je sve što možeš. Ako ga imaš blizu sebe, uspjećeš, ako ga nemaš, propast ćeš. Trudi se, daj mu priliku, jer on te voli najviše od svih nas. Ne može nitko voliti kao Otac Nebeski, kao Majka Gospa naša. Naravno, nekom je djetetu potrebno blaže reći, ovisi o godištu, a neko odrasli osobi malo strože reći. Zato vam uvijek kaže, molite se Duhu Svetom. Ja vam ovdje dajem samo savjete, ništa drugo. Savjet od brata koji je kroz 30 godina nešto usput pokupio Bogu. I ni slučajno ne solim pamet i ne želim reći da sam ja popio svu pamet svijeta i da ja znam najbolje od svih vas, ni pošto. Želim uvijek reći za sebe da sam najmanji. Želim uvijek reći, slušajte crkvu, slušajte svećenike. Nemojte ih osuđivati, molite za njih. Slušajte kroz misu kad vam Isus govori kroz Bibliju, Evanđelje, misa od dana. Nitko ne traži da pamtite sve to na pamet, ali barem taj tjedan kad čujete tu propovjed i to Evanđelje recite, kako bi ja mogao primijeniti tu riječ, i onda tu riječ živite. Ne živi čovjek samo od kruha, nego svake riječ koja izlazi iz Božjih usta. Zanimljivo. Znači, ako ja tu riječ živim, ja znam da neću biti gladan, jer moj Bog će se za mene pobrinut, ta piše da će se Bog brinut za nas u Bibliji. Zato oni koji su istinski kršćani, njima smrt nije kraj, njima je smrt pobjeda. Ali to ne znači tražiti smrt, nipošto. To znači tražiti Boga u svemu što radimo, u svemu što živimo. Gospa iz Međugorja upravo to poziva i zato je ona tematika ovog videa. Kada Gospa kaže bilo šta, mi znamo to se odnosi na zle, ako je nešto negativno, ako je nešto strašno i veliko. Pročišćenje. Čak i vidjelice u intervju kažu da je smak svijeta Armagedon, oni zamišljaju kao obično čišćenje kuće. Kao kad domaćica uzme sve stvari, posloži drugačije, počisti i onda vrati nazad. Jednostavno pospremanje, čišćenje. A mi uvijek se bojimo nekog Armagedona, nekog rata, nekog sukoba. Samo strah, strah, strah. Ali ne trebamo strahovati. Ako smo istinski Božji, nemamo se šta plašiti. Nemamo šta. Imamo se čemu radovati, raju. Stoga nemojte ovdje stavljati sebe na prvo mjesto, stavljajte Boga. I Bog zna da ćete onda biti najsretniji kad njega stavite na prvo mjesto. To je tajna svega. To vam svjedočim zato što kad sam ja stavio Boga na prvo mjesto, ja sam napokon krenuo biti sretan. Nisam više ovisio o vanjskim okolnostima. Nije mi bilo bitno će biti sunce, će padat kiša, tuča, snijeg, hoće vani tornado. Nije mi bilo bitno. Naravno, treba imati suosjećanje za sve one koji stradaju u bilo kakvom vrstu nesreće. Ali treba biti u molitvi i reći, Bože, ti znaš zašto se šta dogodilo. Neću te kriviti za bolesnog roditelja. Neću te kriviti za bolesnu majku koja cijeli život moli krunicu, cijeli život bolesne pati. Ta možda je baš tom patnjom poklonila tolike blagoslove mnogima koje će u raju poznati, grliti, uživa do vijeka. Stoga ne napadajmo Boga kad se desi nesreća. Nije Bog kriv. Mnogo puta čak nije ni Satana kriv. Žao mi je reći, ali kriv sam ja, kriv si ti, krivi smo mi, jer smo grijehom dopustili da Satana vlada.
Ako vam se sviđaju epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Od srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala. Neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a za gor Gospe prati do vijeka. Amen. It's not the hardest thing to do.